Evo, dobar dan svima. Danas smo ponovno ovdje u Jasenovcu, 79. godišnjica proboja iz ustaškog logora. Još jednom smo došli osuditi totalitarni sustav, najgore zločine koji su počinjeni tijekom Drugog svjetskog rata, odati počast žrtvama, svima onima koji su nevino stradali ovdje i u drugim logorima, na drugim mjestima tijekom Drugog svjetskog rata. Danas smo došli nakon što je Hrvatska u proteklih godinu dana predsjedala Međunarodnim savezom za sjećanje na holokaust. Tema našeg predsjedanja je bila budućnost sjećanja, jer polako dolazimo u vrijeme, evo dakle proteklo skoro 80 godina, do godine će biti 80 godina od kraja Drugog svjetskog rata, u situaciju da je broj preživjelih, onih koji su bili najveći stradalnici, sve manje. I zato smo kao država koja je predsjedala IHRA-om upravo tu temu stavili u fokus, dobili konsenzus za jedan okvirni dokument koji će odrediti smjer rada na politici sjećanja. Izrazito je važno da se upravo ta politika sjećanja na najstrašnije zločine totalitarnih sustava ugradi u naš obrazovni sustav, da svi mladi na vrijeme dobiju punu istinitu i pravu informaciju kako bi mogli zauzimati informirano svoje stavove u budućnosti. Evo, još jednom zahvaljujem Spomen području Jasenovac na organizaciji, posebice ministrici Obuljen Koržinek na sudjelovanju u organizaciji i svim, naravno, kolegicama i kolegama koji su danas ovdje došli, kao i predstavnicima žrtava, a i preživjelima. Imam pitanje na temu. Gospodin Kraus. Slušam vas, ja. Gospodin Kraus kaže da Hrvatska nije napravila ništa dok je predsjedala IHRA-om i da zato je on jutros išao u svojoj koloni odati počast, a ne u ovoj službi. Pa nisam ga čuo, ali ono što smo mi napravili, hrvatska javnost jako dobro vidjela. Imali smo velike skupove, velike sastanke, velika obilježavanja, različite događaje koji su komemorirali holokaust i mislim da je to predsjedanje izrazito uspješno ocijenjeno od svih naših partnera koji su u Hrvatskoj boravili proteklih mjeseci, a i vi ste bili kao mediji na nizu događanja kojima smo bili domaćini, tako da je naša ocjena upravo suprotna.